Evo nas. Lijep pozdrav svima i dobrodošli u podcast o snovima. Ovo je jedan novi oblik našeg druženja gdje ćemo ugostiti meni inspirativne osobe, a to su zapravo moje sustrastvenici, moji kolege strastvenici koji su zajedno sa mnom u transformativnom školovanju strasti. Pa prije nego krenemo, kratko ću objasniti kako je došlo do ideje ovoga podcasta i kako je ovo zapravo nastalo i zašto smo se tu okupili Marko, Mirka i ja. Ideja je zapravo došla kroz snove i u snovima sam dobila taj točno proces kako da taj podcast treba izgledati i točno sam dobila pitanja i dobila sam cijeli taj koncept. I nakon toga kad sam se probudila bilo mi je zapravo jako fascinantno da cijela ta ideja se temeljila na tome kako na izgled obični ljudi u kontekstu žive svakodnevni život kao i svi mi ostali, ima i te neke svoje stvari koje jako vole, a koje su onako malo neobične za većinu ljudi. E pa tako je i ovaj podcast o snovima, gdje su tu Mirka i Marko, kao što sam već ispomenula, moji su strastvenici u transformativnom školovanju strasti, gdje smo se mi upoznali i evo zajedno završavamo 3. godinu i naravno na jesen upisujemo i dalje našu 4. godinu i gdje su upravo njih dvoje meni bili najveća inspiracija u praksama svjesnog sanjanja i općenito u praksama snova. Snovi su nas nekako i povezali i meni je jako pomoglo njihov pogled na snove i ta lakoća sanjanja i ta njihova zaljubljenost u snove, što vjerujem da ćete i vi osjetiti, a čak se i u meni probudila ta zaljubljenost u snove kroz cijeli ovaj proces učenja svjesnog sanjanja, o čemu ćemo sve danas i govoriti. Mirka, Marko, dobrodošli i hvala vam za početak što ste ispunili moju jednu ogromnu želju i to jako dugo sam pisala da želim voditi podcast. Ne znam zašto imam tu želju, ali to je jedna uloga koja mi je onako bila jako zanimljiva. I kako je fora voditi podcast, imati tako ugostiti nekoga, imati svoje goste, stvoriti taj prostor siguran, podrške gdje možemo pričati o onemu što mene zanima, onemu što mene inspirira kako bi probudili tu vatru u svim drugim ljudima koji naravno teme slične i zanimaju. Tako da ovo je za početak jedno veliko moje ostvarenje želja da sam u ovoj ulozi, da imam iskustvo ove uloge. Hvala vam i samo za početak, Mirka, da se tebi javimo, dobrodošla. Hvala ti, hvala što si me pozvala. Marko. Hvala ti što si me pozvala i hvala ti što mogu biti dio ovog velikog procesa. A ti isto nisi svjesna da sam ja već dugo u svojih dnevnih želja pisao da želim biti gost na podcastu. Tako da ovo nije moglo biti neke ispunjenja želja. To je to. I još gost u podcastu u tebi omiljenoj temi. Pa gdje ćeš bolje? Ba ovo da je scenirano ne bi moglo biti bolje. Tako je. Meni je bilo zanimljivo jer kako sam u snovima dobila cijeli taj koncept, ja se samo probudila, uzela mobitel, malo je kasnije to bilo kad sam odradila praksi i sve i samo snimila vama poruku i poruka uopće nije bila pitanje, nego je samo bilo to i to ćemo napraviti. I već sam predložila datum, već sam sve predložila jer kad tako dobiješ neku inspirativnu akciju, tu jednostavno nema neke dvoumice. Ja sam točno osjetila i vi to želite, ja to želim i to je to. I to mi je bilo ono super, kao pitalo se vas, nije se pitalo ni mene ni vas. To je inspirativna akcija koja je trebala se dogoditi i zato smo se tu okupili. Hvala vam još jednom, pa ako ste za da mi krenemo. Prvo bi da krenemo nekako tim, ajmo reći, vašim, da se predstavite kroz vaš neki običan život. Meni je prva ideja bila da ja ovo zovem podcast o običnim ljudima
a neobičnim strastima. No onda mi je to nekako što je obično, što je neobično, što je normalno, što je nenormalno i to mi sam se tu malo onako nije skroz rezoniralo sa mnom i zbog toga mi ovo reći, ajde ispričajte malo o sebi u svom običnom životu. Zapravo ne mislim da je običan život, nego život onako neka svakodnevnica gdje živite, što radite i onda ćemo se kasnije dotaći tih vaših zanimljivosti, odnosno te vaše strasti sanjanja. Pa Mirka, ti, evo ti, kao žena ti prepuštam palicu. Izvoli. Hvala ti, hvala ti. Znači, ja živim u Puli i evo upoznale smo se, kao što si rekla, na strasti i to je bilo prije 4 godine čak. Bože, kako prolazi vrijeme. I inače, bavim se kemijom, profesorica sam u srednjoj školi, ali imam tako recimo čudne strasti. Inače, meni je čudno nešto zanimljivo. Nije čudno ono što je drugima čudno. Tako da u slobodno vrijeme se bavim snovima, volim sama sebi tumačiti snove, pomagati drugima da si tumače snove i bavim se regresoterapijom. Tako da evo imam nekoliko strasti i običan život. Super. Hvala ti Mirka. Marko, da tebe čujemo. Pa ja dolazim iz malog mjesta iz Hercegovine, blizu Međugorja i vas dvije sam upoznao na 2. godini strasti. I čak ja i Ivona smo se spontano našli u Cavtatu jer Ivona živi ovdje, a ja sam radio sezonu, radim i dalje. I to je bilo tako spontano i nenadano i taj susret naš i upoznavanje, to je bilo sve nekako magično i puno energije i iskustava. Što se tiče mog običnog života, ja sam trenutno diplomirani kemijski inženjer i svoju karijeru nastavljam dalje u Austriji. A što se tiče neobičnog života, na strasti sam trenutno 3. godina, ako Bog da i 4. I mislim, mene inače zanima sve što je skriveno, sve što je pod velom tajne, sve ono o čemu se ne priča, sve što je tabu. To je meni veliki check-out, znači obožavam takve teme i tu također spadaju i teme sanjanja, i tema astralnih projekcija i tako dalje, što mi je bila ujedno i poveznica sa Mirkom, jer ja i Mirka smo skoro pa kolege u istoj struci, kemičari smo, a u isto vrijeme dijelimo i strast prema i sanjanju i astralnim projekcijama i tako dalje. Mogu nešto nadodati. Ja sam iskreno jedva čekala da upoznam nekoga koji ima takve strasti koje ja imam, zato što zapravo malo ljudi se voli baviti sanjanjem ili astralnim projekcijama. Mislim, to je svima nešto potpuno nebitno u životu, a meni je to toliko interesantno. I kad sam upoznala Marka, i što je i kemičar usput, pa možemo i o tome malo, onda mi je to bilo wow, ono, ne mogu vjerovat, postoji. Ipak postoji osoba koja ima iste interese kao ja, nisam jedina na svijetu. Tako da, strast nas je spojila. Hvala Mirka. Meni je baš, mene je kod vas privuklo to što ja to nemam, tu ljubav prema čudnome. Ja to nekako nikad nisam doživljavala i onda bi ostavila po strani, to je nebitno i nisam shvaćala koliko zapravo dobrobiti donosi i snovi, i sanjanje i sve ostale prakse. I onda me je baš, wow, kako ovi ljudi pričaju, što je ovo, o čemu oni pričaju. I upravo ta neka lakoća vašeg pristupa tome je meni dala slobodu da se oslobodim svojih strahova i da pristupim ka tim praksama onako bez straha. Ja sam otkrila zapravo da sam imala ogromne strahove od snova i sanjanja, dok nisam otkrila vas koji vama je to bilo skroz bez veze. Nešto što je meni bilo strašno, vama je bilo onako, pa da, to ti je normalno. I onda sam onako našla, ok, ovo je sigurno mjesto, ovo je moje utočište i tu idem tražiti, kopati u tom sigurnom mjestu, idem kopati svoje strahove. Tako da bi Mirka tebe htjela pitati kako si ti zavolila snove? Kako se stvorila ta strast prema snovima? Što se tu dogodilo? Kako je došlo do toga? Je li to od djetinjstva ili je to nekako došlo postepeno?
To je definitivno od djetinjstva, samo što u djetinjstvu niko mi nije mogao objasniti šta mi se dešava. Ali tek sad, evo, od kad sam upisala strast, shvaćam što mi se dešavalo, zato što od malena sam imala neke snove koji bi se dogodili, recimo, što je zapravo deja vu. I nisam znala šta se dešava i to me jako, jako plašilo. Od malena sam mjesečarila. Znala sam se probuditi u ormaru ili na stolu, svakakvih pozicija je bilo i to mi je recimo čak i bilo zabavno, ono, ko zna gdje ću se probuditi. Dok nije došao trenutak kad sam bila na fakultetu i bila sam dosta pod stresom i nekoliko noći za redom sam se probudila na terasi kako gledam dolje, a živjela sam na 4. katu i tu sam se počela malo zabrinjavati, istraživati i tako dalje, ali nikad nisam došla do odgovora do kojih sam danas došla, zahvaljujući i raznim meditacijama i našim učiteljicama. A Mirka, kako je okolina, kako nisi stvorila strah od toga, kako je okolina utjecala na tebe, odnosno nije utjecala na tebe? Pa recimo da moja obitelj je obitelj sanjača, što znači da i oni su kao mlađi, mama i tata su kao mlađi ili pričali snu ili mjesečarili, tako da mi nije bilo nešto nepoznato jer su i oni bili u tome i onda su mi uvijek predstavljali kao normalnu stvar koja se događa u nekim periodima u životu i onda prestane. Hvala Mirka. Marko, kako je kod tebe krenula ljubav prema snovima? Meni su snovi također od malena bili veoma prirodna stvar i stvarno sam obožavao svaku noć poći leći i ne znajući što će se dogoditi u tim snovima. Išao sam nekako uvijek sa tim nekim avanturističkim pristupom, sa tim dječjim duhom za istraživanjem. I svako jutro kada bi se probudio, htio bi se sjetiti žarko, što sam sanjao, gdje sam bio, što sam radio. I na neki način je to bio bijeg od stvarnosti dok sam bio mlađi. I također sam imao dosta snova koji su bili predkazujući, odnosno sanjao bi nešto što će se tek dogoditi. Imao sam i svakakvih noćnih mora i također, isto što moram napomenuti, ja nisam mjesečario, ali sam pričao u snu. Znači ja sam svaku večer vjerojatno držao podcast sa samim sobom i to je ono, cijela kuća je od nje kibala. I to sam stvarno isto obožavao jer uvijek bi mi rekli, sinoć si pričao nešto, nisam te mogao razumjeti što si govorio, a u sebi si mislim bolje da me nisi mogao razumjeti jer ne bi ni ja mogao razumjeti. Tako da moja ljubav prema sanjanju se razvijala postepeno, a u isto vrijeme intenzivno. Jer kako sam sve više pažnje stavljao na snove, to su snovi postajali sve luđi i luđi i dugotrajniji i intenzivniji. Sve do jednog perioda kada sam potpuno zanemario i snove i sve je nekako prestalo, sve je stalo, sve je utihnulo. Nije bilo više toliko ni snova, nisam se ni sjećao snova. Sanjao sam neke zaostatke od dana, to mi uopće nije bilo zanimljivo. I onda sam upisao strast. I nakon strasti se opet sve nekako uključalo spontano i snovi su se intenzivirali i sve opet nekako postalo suptilnije i zabavnije i opet se probudila ta neka dječja znatiželja i taj avanturistički duh. Bravo, Marko. Super. To je baš ovo, ta dječja znatiželja. Kod mene, za razliku od vas dvoje, ja sam jako rano počela zaboravljati snove. Vjerojatno, ne sjećam se toga dijela, ali vjerojatno sam ja stvorila strah dok ste vi nastavili vidjeti kako je zanimljivo. Meni je vjerojatno iz nekog razloga stvorio strah i ja jako dugo nisam pamtila snove. Sve dok nije krenule i boginje i strasti gdje ono trebamo se sjetiti snova. I tu sam se ja počela sjećati snova. No, koji se efekt dogodio? Kad sam se krenula sjećati snova, počele su mi dolaziti noćne more, strašni snovi, vrlo vjerojatno sve ono što sam potesla u djetinjstvu.
E sad, ja imala sam tu jedan svoj trik u tom svom mom putu, zapravo što sam shvatila, samo je poanta suoči se sa tom tamom. Jer htjela bi vas pitati koji je vaš trik za neki vaš prijedlog, neka praksa, nešto, za suoči se u snu s nečim strašnim. Jer recimo ja sam imala, uvijek me neko ili lovio ili napadao ili sam se ja skrivala, dok ja u jednom trenutku u snu nisam rekla pokaži svoje pravo lice. I to nešto strašno, nema to oblika, to je neka tamno strašno, se samo rastopilo i pretvorilo ovako nekom sramežljivo biće gdje sam se ja ovako rastopila i samo zagrla to biće i onako ok, sve je u redu, volim te. I više se nikad meni taka vrsta sna nije dogodila. Ja sam shvatila da zapravo iza tih strašnih bića, tih strašnih snova se krije nešto sramežljivo, barem kod mene, neka doza nekog straha koja se želi ostati sakrivena i onda se pokazuje tako ogromnom. I baš sam htjela vas pitati, meni je ta omiljena bila praksa gdje se ja okrenem prema tome i rečem pokaži svoje pravo lice, jer onda znam da me čeka ljubav, a da me ne čeka strah, i to je praksa koja je mene spasila. Mirka, imaš li ti neku želju podijeliti neku praksu kako se suočiti u snu sa nekim tako teškim snovima, noćnim morama ili slično? Ono što sam ja koristila je vježba pojačavanja emocija. Znači svaki dan sam zamislila bi da me strah i pojačala bi tu emociju straha što više mogu. I kad bi došla do najjačeg mogućeg straha, onda bi rekla stop. I pokušala bi da prestane odjednom, da nestane potpuno. I to sam vježbala mjesecima dok nisam uspjela to primijeniti u snu. Jer u snu bude toliko jaki strah da te podsjeti na tu vježbu jer ne znaš što bi. I onda se sjetiš, aha, ja svaki dan radim to, pa sad ću reći stop. I kad kažeš stop, kad ne osjetiš više strah, možeš jednostavno promatrati što se dešava i možda uopće nije tako strašno kao što je bilo prikazano. Samo kad uspiješ zaustaviti emociju. Tako da moja tehnika je definitivno pojačavanje emocija i to se radi tokom dana. Znači to je praksa koja se radi tokom dana da bi po noći mogla reagirati kad želim. Super. Mi zapravo vježbamo tokom dana kako bi stvorili naviku i kako bi nam u snu to bilo prirodno. Je li tako? Odlično. Marko, kako se ti suočavaš sa čudovištima ispod kreveta, iz ormara koji izlaze? Također, do prije nego što sam pisao strast, sam bi pustio. Probudio bi se usred noći uznojan, preplašen. I to mi je bilo zanimljivo, jer onda sutradan bi me ista ta emocija pratila tokom cijelog dana. To mi je bilo zanimljivo za promatrati kako san može utjecati na javu. I također, ovo što je Mirka spomenula, to sam i ja primjenjivao, stop. Znači, kada vidim u snu da mi se dešava nešto loše, nešto što ne želim, nešto čega me je strah ili čega se sramim, stop. I uvijek će upaliti ta tehnika. Međutim, u zadnje vrijeme mi je zanimljivo boriti se s tim. Onako, mislim, gledao sam puno Harry Pottera, tako da uvijek sam zamišljao da imam čarobni štapić, da se sad borim protiv tamo neki sa svojom magijom. To. Tako da u zadnje vrijeme volim malo složiti priču, volim da je to teatralno, volim da se nešto događa, da je nešto čudno u tim snovima. Tako da trenutno se uhvatim u koštac s tom noćnom morom i onda se ja igram s njom. Ja postanem igrač, a noćna mora postane predmet. I onda se ja igram s tom noćnom morom i ako se probudim i dalje pod dojmom te noćne more, onda pokušavam prokopati u sebi koji dio mene aktivirala,
zašto se aktivirao strah, što je uzrok tog straha, kako to mogu promijeniti, kako to mogu transformirati, kako mogu naučiti iz toga. I tako da nemam baš neke određene tehnike u zadnje vrijeme, nego nekako idem go with the flow. Šta mi dođe u snu, to slijedim. Ako upali, upali. Ako ne upali, Bože dragi, upalit će nešto drugo. Ono što ja ovdje vidim, tvoja je osnovna tehnika hrabrost. Za to što radiš treba hrabrost. Tako da hvala ti, Marko. A Mirka, možeš ili ti ili Marko malo se dotaknuti te poveznice između snova, stvarnosti, te granice snova, stvarnosti, što nam se događa u snu, kakve možda i vrste snova imamo, možda i često se dogodi da probavljamo ono što se dogodilo kroz dan u snovima. Tko želi od vas dvoje ili želi neko se? Evo mogu ja kratko. Tokom dana imamo stvarno puno emocija kroz koje prolazimo. I u snu, to što si ti rekla, probavljamo te emocije. I sve ono što je podsvjesno izlazi van. Ako smo se možda taj dan, ne znam, naljutili na šefa, zato što se nešto dogodilo, a nismo to rekli, nismo rekli da smo nezadovoljni njegovom odlukom, recimo, nezadovoljstvo će izaći kroz snove. I mislim da nije svaki san za tumačenje, baš zbog toga, zato što toliko toga izlazi i snovi su tako napravljeni da sve ono što ne možemo probaviti na javi, probavimo kroz snove i ne treba naš pamtiti sve što se dešava i shvatiti, kontrolirati sve što se dešava, nego jednostavno otpustiti. Tako da mislim da kod tumačenja snova bitno je da si tumačiš snove koji su, recimo, koji su učestali, a ove ostale samo pustiti. I mislim da je to poveznica između jave i sna, jedna od poveznica, to što mi možemo pustiti sve što nam ne služi. Odlično, zato je to i kao spavanje, odmor, regeneriramo se, puštamo. Tako je, da. A ta simbolika u snovima nam se sve javlja kroz simbole, ako se ne varam. Marko, ćeš ti? Mogu. Ok, znači u snovima naš voli lijepiti poveznice i stvari one koje su mu poznate. Tako da ako naš spirit, naš sanjač želi neko iskustvo proživjeti kroz snove, kroz sanjanje, naš se nema za što uhvatiti. I naš samo kreće lijepiti. Ovo je moja mama, ovo je moj otac, ovo je hladnjak, ovo je pas, ovo je šalica kave. Lijepi poznate stvari. Zašto? Da bi njemu bilo lakše proći kroz to iskustvo sanjanja. I snovi su arhetipski, snovi su simbolični, tako da jedan simbol za mene nije isti simbol za tebe. Ako ja, na primjer, sanjam, ne znam, zelenu travu, ja obožavam travu, ja ću to protumačiti kao nešto lijepo. Čeka me neki lijepi dan danas. A ti se možeš bojati trave, ti ćeš protumačiti travu kao nešto najgore što možeš ispustiti taj dan. Tako da mislim da treba biti oprezan. Možda sam alergična na travu, pa će meni to biti kao neka smrt, bježi od toga. To je to. I mislim da baš zato treba biti oprezan sa tumačenjem snova, jer to je opet individualna stvar. Čovjek tu može poslužiti kao vodič da nekoga usmjeri kako će lakše doći do te emocije, do tog značenja, tog znaka simbola, ali da izravno idem nekom tumačiti snove, ne bi se usudio. Super, hvala Marko. Znači ovdje smo pričali o snovima, ali dotaknuli smo se i svjesnih snova i polusvjesnih od ovoga prije što smo mi pričali, ali ajmo malo to razdijeliti. Kakve snove imamo? Mirka, hoćeš ti ili Marko, kako god? Mogu ja krenuti pa će Marko nastaviti, može tako. Svjesni snovi su definitivno oni snovi u kojima smo budni. Znači mi znamo da sanjamo. A nesvjesni snovi su oni u kojima nemamo pojma da sanjamo i mislimo da je to sve naša realnost. Tako da ja bi
na osnovna dva tipa razlikovala. Ne znam da li bi Marko nadodao. Slažem se s tobom. Samo bih nadodao da kod svjesnih snova mi imamo apsolutnu pozornost i svjesnost da je to san. A kod nesvjesnih snova naša pozornost je raspršena, naša pozornost i pažnja su na 100 stvari, a u isto vrijeme ni na jednoj stvari. I to smatramo da su obični snovi, to je ono, ne znam, naš um se ide isprazniti, naš mozak prolazi kroz REM faze, tako je to. To tumačimo kroz onaj teorijski pristup, dok svjesni snovi ipak kada se dese, ipak ti vidiš da to ima nešto zanimljivo, da se u tim snovima nalazi neki nektar. I najčešće kada ljudi dožive svjesne snove, kreću istraživati i kreću ulaziti dublje u duhovnost. Tako da mislim da su svjesni snovi dobri pokretači i dobri su da nas barem malo poguraju u svijet svjesnosti. Hvala, Marko. Mirka, kako je tebi, kad si ti počela svjesno sanjati? Jer recimo kod mene, ja se ne sjećam to u djetinjstvu, onda imam veliku pauzu od nesanjanja i onda se dogodio trenutak gdje sam ja tu imala polusvjesne snove. Vidim, svjesna sam da se nešto događa, ali ne mogu ništa tu djelovati, raditi. A onda je bilo trenutaka, aha, sam mogu. Kao da nisam imala dovoljno slobodne energije za pomaknu se. Nekad čak u snu želim nešto napraviti, pomaknu se, izgovori, a ne mogu to napraviti. Tako da imam te neke faze, ovisno čak i koliko sam odmorna u danu pošla leći, koliko sam imala impresija tega dana i sve. Dosta je tu čimbenika koji na to utječu, ali kako, jesi ti odmah od djetinjstva imala te svjesne snove ili si to nekako razvijala pa je došlo do tega? Ne, nisam imala od djetinjstva. To što sam rekla, znala sam mjesečariti u djetinjstvu, znala sam imati noćne more, snove koji predviđaju neku budućnost, ali nisam imala svjesne snove i nisam uopće, recimo, znala da to postoji. Svjesni snovi nisu bili u mom svijetu, recimo to tako, dok nisam upoznala svog partnera koji svjesno sanja skoro svaku noć. I on mi priča, ja sam se probudio u snu i onda sam napravio ovo, onda sam... I onako, kako si se probudio? Meni je to bila totalna nepoznanica i toliko mi je bilo zanimljivo, nisam mogla vjerovati da to postoji. Ok, možda mi se desilo nekoliko puta u životu da sam si rekla, ovo je noćna mora, sanjam. Ali jako rijetko. Tako da kad mi on to rekao, nisam mogla vjerovati. I kad sam upisala strast, kad sam shvatila da, stvarno postoje svjesni snovi i naučit će me kako da ja budem svjesna o snu, kako da se probudim, meni je to bilo dobitak na lotu i totalno me oduševilo. I toliko sam se zakačila da ja to želim, da nema šanse. Radila sam milijun praksi, to nije išlo. I govorila sam učiteljicama šta moram, šta da radim više. I odgovor je uvijek bio prestani očekivati, prestani se vezivati. I tek kad sam se malo skulirala, onda sam krenula svjesno sanjati i onda su sve te tehnike koje sam koristila, sve te prakse počele raditi. Ali da, zapravo ja sam počela svjesno sanjati prije 4 godine, ne prije. Super. A kakav je to osjećaj, vraću se malo na temu mjesečarenja iz tvoje pozicije? Tebi je to san i samo se odjednom probudiš negdje si drugo. Tako je, da. Ti sanjaš i krećeš se i super je ako te niko ne probudi, nego se samo probudiš tamo gdje jesi. Nije dobro kad te neko probudi jer se jako uplašiš. Evo, desilo mi se baš kad sam bila na fakultetu da spavala sam u sobi sa cimericom i ona me probudila zato što se uplašila, naravno, jer sam ja bila sa jednom nogom na stolici, sa drugom na stolu. I bilo ju je strah što ako padnem i zato me probudila i to je bilo jako strašno. Tako da, sad sam zaboravila koje je bilo pitanje. A onda znači da ti nisi svjesna u tim snovima? Ne. Znači, mjesečarenju ti uopće nisi svjesna. Kad te neko probudi, onda se ti sjetiš što si sanjao. Ponekad se uopće ne sjetiš, nemaš pojma što tamo radiš. Meni se dešava često da se sjetim što sam sanjala i što sam ja namjeravala napraviti, di sam mislila da jesam, ali zapravo nisam bila tamo. Zapravo u mjesečaranju spava i sanja, a tijelo se kreće.
I htjela sam nadodati još što se tiče tog mjesečarenja, da prije kad sam pričala o tome da sam se znala probuditi, gledati dole na terasi, to je bilo dosta strašno i tehnika kako da to smirim je bila da smirim stres. Znači ja sam radila na tome da umirim svoj da smirim stres. Čak u nekim jako stresnim periodima to sam radila sa biljkama koje su me opuštale, kao na primjer valerijane. Zato što nisam mogla drugačije, nisam znala drugačije, onda sam pila valerijanu da me malo skulira i da se ne bi probudila ponovo na terasi. Htjela sam samo to nadodati za ljude koji imaju možda problema sa mjesečarenjem i isto se bude posvuda, stvar je stresa. Tada nisam znala što je meditacija, sad definitivno kad mi se desi, a rijetko mi se u zadnje vrijeme dešava, onda sjednem u meditaciju. Tako da čisto, eto, za one koji ne znaju što bi s tim. Hvala Mirka, ovo je stvarno korisno. Ja nisam imala iskustva s time, ali dobro je zaznati. Zbog bližnjih u najgorem slučaju. A Marko, ti isto ti je prirodno sanjanje. Da li si ti svjesno prirodno sanju ili ti je to došlo postepeno? Moje svjesno sanjanje se razvijalo nekako u fazama. Ja sam kao manje imao polusvjesne snove, onako baš kao što si rekla, kao svjestan si da sanjaš, ali ne možeš ništa uraditi po tom pitanju. Ne mogu utjecati ni na okolinu, ni na sebe. Kao u tom snu sam samo promatrač, ali svjesni promatrač. I takvi snovi bi se dogodili možda 1-2 put mjesečno. I kada bi se to dogodilo, ja sam bio presretan, jer sam znao da sam na korak svjesnog sanjanja. I onda je došlo ono zatišje o kojem sam pričao, gdje uopće ničega nije bilo, niti polusvjesnih snova, niti svjesnih snova, pa skoro ni nesvjesnih snova, jer ih se uopće ne bi sjetio. Ili bi se sjetio samo jedne rečenice ili jedne geografije sna i to bi bilo to. I nekako unazad 5-6 godina su mi se svjesni snovi počeli događati spontano. Odjednom bi u snu shvatio da sanjam i u početku je to bila panika. Kao što da sad činim, sad sanjam, kako ću se probuditi, kako ću se vratiti u ovaj svijet, jedna kreće, ostaću zarobljen ovdje vječnost, kao gotovo je za mene, više nema spasa. I taj stres bi me uvijek probudio i prekinuo san. I svaki put kada bih osjetio da ulazim u svjesni san, ili bilo kakav san, moj moje tijelo bi se uzbudilo, prvo od uzbuđenja, drugo od straha. Jer su mi se dizali podsvjesni programi da to iz djetinjstva se neće moći vratiti, da ću ostati zarobljen, da ću umrijeti i tako dalje. I tu mi je dosta pomogla vježba emocija i zapravo te strahove, te blokade koje su me sprečavale da ponovno proniknem u taj svijet svjesnog sanjanja. I nakon toga svjesni snovi su se događali sve spontanije i sve češće. I naravno ljudi pište strast i nakon praksi sa strasti sam trenirao svoje sanjalačko tijelo da mogu lakše ulaziti u snove i sanjač je bio puno češće budan i snovi su se događali sve češće i češće i snovi su postajali intenzivniji i stekao sam puno veću kontrolu u snovima nego što sam imao prije strasti. Ovo je kao neka promocija, ali okej. Nismo sponzorirani od strasti da se ogradimo, samo jako volimo strasti i donijela nam velike promjene, tako da voljeli bi da svi pronađu taj svoj put. Pričamo iz iskustva, ne isplaćene promocije, tako da. I nakon praksi, znači prakse su većinom sastojale u tome da se razviju triggeri na ovom budnom svijetu koje ćemo prepoznati u svijetu sanja. Tako da ti triggeri su mogli biti bilo šta i ja uvijek zastupam tehniku i gledište da svako za sebe nađe određeni trigger koji im odgovara. Naprimjer, moj trigger i tvoj trigger ne moraju biti isti, ali mislim da je bitno samo poznavati tehniku i mehanizam što stoji iza te tehnike, tako da bi mogli sebi personalizirati i tu tehniku prilagoditi samome sebi. Super. A po ovemu što ja vidim, što sam i vidjela i sa ostalim ljudima, ima
ima ljudi kojima je prirodno sanjati, ali ima i onima kojima nije prirodno sanjati. Vrlo vjerojatno treba i malo više radi praksi. Kako imamo vrste ljudi? Vrste energetskih jezgri. Hoćeš Evo ti, mogu ja. Marko, sada prvi, da ne budem ja uvijek. Može, može. Na mom smo terenu. Ta učenja potječu iz toltečkih tradicija, iz toltečkog šamanizma i prema toj tradiciji postoje dvije vrste energetske jezgre, odnosno, ajmo reći, energetska jezgra prema gledištu, prema točki pozornosti, odnosno načinu na koji mi percipiramo svijet. To su sanjači i grebači, odnosno lovci. Sanjačima je malo prirodnije sanjati i ulaziti u sve ove lude, svjetove luda iskustva, zato što je njihova energetska jezgra fleksibilnija i njihova pozornost i njihovo gledište i percepcija svijeta se lakše mogu pomaknuti nego vrebači. Dok s druge strane vrebači, oni su odlični za snalazak u ovim 3D dužnostima, u 3D ulogama i tako dalje, jer oni imaju sposobnost zadržati tu percepciju, oni imaju sposobnost kultivirati tu energiju u jednu točku i njihov fokus je kao laser. Dok sanjači koji nisu trenirani, njihov fokus se zna raspršiti, oni znaju biti na 100 strana u isto vrijeme, a prebači znaju biti u jednoj maloj točki, u jednom malom gledištu. I zato je balans i pravi ratnik treba razviti i sanjalačke i vrebalačke tehnike, zato da bi sanjačima moglo skupiti fokus u jednu točku, a vrebačima dalo ta lagana fleksibilnost kojom će razbiti krutost te točke pozornosti. I što je zanimljivo, kako svemir ogleda nas i mi ogledamo svemir, prema tim strukturama su se razvili i dualistički svjetovi, tonal i nahual. A tonal je ovaj budni svijet, pripada vrebačima, a nahual je svijet sanjanja i pripada sanjačima. I oni se u idealnom svijetu isprepleću, tonal je odraz nahuala i nahual je odraz tonala. Tako da, mislim, neću ulaziti u dubioze, ali ovo govorim samo radi terminologije u sljedećim trenucima. Ovo kako sam te ja uhvatila, znači jako se lijepo vidi ta sličnost između ove jave i sna, jer sve kako si objašnjavao zapravo je i neke karakteristike kako živiš na javi. Zapravo se to reflektira na san. Mirka, ali ti želiš nešto dodati? Pa da, htjela bi nešto dodati, htjela bi zapravo pojednostaviti. Kako ja to vidim? Ono, dosta jednostavno. Sanjači su oni koji su uvijek tako, među oblacima, u maštama, uvijek gledaju negdje gore. A vrbači su oni koji su uzemljeni, stabilni, znaju što žele i bave se ovim svijetom. Tako da, jako zanimljivo, čak naravno vrebači sanjaju i sanjači sanjaju. I zanimljivo je kako u snovima, ja sam inače po prirodi sanjačica, ja se uopće na početku nisam mogla zadržati u svjesnom snu. Kužim da sam budna i čim to skužim, ode pažnja negdje drugdje i probudim se. I to je to, znači nisam uzemljena. Sve sam tamo, sve mi je nešto lijepo, uzbuđenje, paf, budna sam. A vrebači ne. Kad pričam sa vrebačima koji sanjaju svjesno, oni uđu u svjestan san, odrade letenje, pa malo rone, pa ode do, ne znam, Kuala Lumpura. Oni se zabavljaju svjetski. Ja si mislim, Isuse, kako? Kako je to moguće? Ja se probudim i nema me više. I to je to, zato što su oni stabilni i mogu, kao što na javi zadržavaju pažnju i budu uzemljeni, tako budu i u snovima. Tako da jedno i drugo, to što je rekao Marko, je potrebno da bi se upravljalo snovima, ako se želi upravljati snovima. Genijalno, hvala Mirka. Sad sam asocirala na jednu moju, kad sam s jednom djetetom pričala, nije imalo 5-6 godina i da je imao neki strašan san i sve. Ja tom djetetu rekla, pa sljedeći put samo promijeni lokaciju, zamisli se na plaži. I to je dijete meni tako prirodno ko što ti sad pričaš. Rekla, pa da, kako sad toga nisam sjetio.
I onda sam skontala, vidiš ti, ovo dijete svjesno sanja, djeci je to skroz prirodno, jer to je dijete meni uhvatilo sasvim prirodno, pa da, kako sad toga nisam sjetio, kao da to inače radi. Ali ja za tu tehniku nisam znala, nego sam to tek sad naučila, ali mi je bilo super kako sam zapravo tom djetetu pomogla, a vidim tu sličnost između tvoje priče i te lakoće, ta dječja lakoća sanjanja, promjene prostora, u snovima ti možeš raditi što želiš i možeš putovati, možeš se prepustiti, možeš maštati, možeš biti što želiš, možeš mijenjati oblik. I to je ono predivno što zapravo i kroz snove živimo i kroz dan živimo. E pa sad, Mirka, koji je neki tvoj najdraži san? Što najviše voliš raditi u snovima? Da li to mijenja oblik, lokaciju? Što te nešto najviše zabavlja? Što me najviše zabavlja? Jako volim letjeti. Jako volim letjeti. Ako pričamo tako o igri, što me zabavlja. Ali zapravo što najviše volim raditi za sebe, jako se volim iscjeljivati u snovima. Imala sam recimo neke izazove sa nogom i onda sam jednostavno rekla, ok, sad idem kod nekog šamana da to energetski iscijeli. I došla sam kod šamana koji je izvadio 2 kamenčića iz moje noge i to energetski iscijelio. Što je meni bilo, wow, što je to moguće. Ali očito je sve u glavi, da, u tom slučaju je bilo moguće. Ne kažem da je u svim slučajevima moguće, ogradit ću se, ali u tom slučaju je bilo moguće. Još nešto što volim, pričati sa pokojnicima. Možda izgleda čudno, ali fale mi ponekad. Mislim da svakome fale ljudi koji nisu više ovdje među nama i zašto ne popričati malo s njima, jer je to u svjesnim snovima moguće. Samo ga pozoveš i on dođe. Ne trebate imati ne znam kakav razgovor. Možete se samo zagrliti, možete se, ne znam, možete poljubiti tu osobu i reći samo volim te i hvala što si bio u mom životu. I mislim da su to predivne stvari. Tako da, osim zabave, letenja, plesanja i ronjenja, to mi je odlično, jer ja sam inače i ronioc, a ronim bez opreme. Odem ispod more i ronim bez opreme u snovima, što je odlična stvar. Sve je to super igra, ali ovo iscijeljenje fizičkih traumi ili emocionalnih traumi kao gubitak neke osobe su isto jako bitni za mene. Pa Mirka, ovo je genijalno, dala si mi odlične ideje. A reci mi, da li ti to prije snova postaviš namjeru ili kako ti dođe u snu? Kad to krene? Tako je. Znači prije nego što ideš spavat moraš postaviti namjeru i vjerojatno se neće dogoditi tu noć, nego kako kome. Ako je neko jako sposoban, onda će mu se dogoditi odmah. Meni se dešava, ne znam, kažem si, ok, želim posjetiti svoju baku. I onda postavljam namjeru nekoliko noći za redom. Ponekad prođe čak i mjesec dana da ja ne posjetim svoju baku. Ali svaku večer prije spavanja ja kažem svom sanjaču, jer popričam s njim, i kažem mu, ili sanjačicu, i kažem joj, ja želim večeras pričati sa bakom. I nema tog sna, nema veze. Ja želim i večeras pričati sa bakom. I tako svaku večer želim. I onda kad dođem u svjesnom snu, šta se dešava u svjesnim snovima? Um nam je sporiji. I kad se probudimo u snu, ne sjećamo se više šta bi ono htjeli. Joj, budna sam, a šta bi sad? Kao kad si se tek ustao i ono, joj, koji je ono dan što moram? Tako u snu. Ne znaš, joj, šta sam ono trebala. I zato je jako bitno da postaviš namjeru. I zato ja postavim svoju namjeru svaku večer, da taj 10. dan, kad se probudim u snu, točno znam što trebam. Tako da, definitivno postoje prakse na javi koje nam služe da se probudimo u snovima i da radimo to što želimo u snovima. Super, hvala Mirka. Marko, kako je kod tebe? Koji su ti najzabavniji i najdraži snovi? Ja volim čudne snove. Znači ja volim kada se probudim i nemam pojma uopće kako bi to izverbalizirao. Tipa jedan od najsmješnijih čudnih snova koji mi se dogodio.
je bio kada sam išao s bratom i mamom negdje. Mislim da smo išli u neki shopping, ne znam. I mi se onako vraćamo cestom, ali se vozimo u šalci kave. A ta šalca kave funkcionira tako da se onaj tanjurić dolje okreće, šalca se rotira i ona se pokreće. I to mi je bilo kao prečudno, ali presmiješno i prezanimljivo u isto vrijeme. I također oni snovi kada uopće ne možete izverbalizirati što se dogodilo. Znači, ono, kada je sve prečudno i ništa nema smisla, ti snovi su mi najdraži. Jer znam da je moj tada u panici. On jada ne zna kako će on to reći, on uopće ne zna što je proživi. A ja u sebi se smijem kao, ha, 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 da ću ja tebi toga još. I također, osim tih čudnih snova, volim arhetipske snove. Znači, kada sanjam neke biljke, kada sanjam neke spirite, neke životinje. Tipa, jedan od zadnjih snova koji sam imao da je bio arhetipski je kada sam sanjao divlje konje. Sanjao sam divlje konje i osjetio sam u snu da su ugroženi. Da dolazi čopor divljih pasa i da su konji ugroženi. I ja sam nekoga molio da spasi te konje i uopće taj čovjek nije imao utjecaja na to. Konji su se razbježali, psi su i da sustigli, ne znam nija što. I u tom trenutku se ispred mene stvara ogromni jelen. Ogromni spirit jelena sa svjetlećim rogovima, sa onako ispisanim simbolima po sebi i samo me pogledao. I ujutru, znači kroz cijeli dan mi se provlačio taj spirit jelena. I svi su nekako i događaji i ljudi koji su mi prilazili i tipa vidio bi na autu simbol jelena, vidio bi u šalci simbol jelena, neko bi mi poslao neki video s jelenom. I tako da sam meditirao na tog jelena i spustio sam dosta zanimljive poruke koje su vrijedne za mene. Divno. A je li ti u snovima u bojama ili su ti crno-bijeli? Bojama. Nisam još nijedno imao crno-bijeli san. Mogao bi pokušati, ali nisam još imao iskustvo crno-bijelog sna. Super. Hvala, Marko. Meni je u snu jedna od težih stvari naučiti, u svjesnom snu, naučiti probuditi se. Jer dosta sam često u tome promatram, vidim sve i znam da se trebam probuditi, ali ne sjetim se. Kao da mi ono fali malo nešto. Mirka, koja je tebi najdraža tehnika za učenje u snu? Pretpostavljam da se radi po danu pa da je onda naviši u snu. Kao sve, moraš vježbati po danu da se to odradi po noći, da to odradiš po noći. Sad, ja bih rekla dvije bi možda spomenula koje meni pomažu. Jedna je da gledam u ruke. Znači svaki put kad se dešava nešto čudno u mom životu, tokom dana, više puta na dan, kad se dešava nešto neobično, kad vidim nešto zanimljivo, svaki put se pogledam u ruke i pitam se da li je ovo san. I svaki put je odgovor ne, naravno. A svaki put kad je nešto tako čudno, onda se zapitam da li je ovo san. I tako, kad mi se desi u snu da je nešto čudno, a u snovima, kao što je Marko prije pričao o šalici, znaju biti jako čudne stvari. I kad mi se desi u snu, onda ću si ponovo pogledati ruke i u snu će ruke nekako drugačije izgledati. Nešto će imati drugačije. Svaki san je drugačiji i u svakom snu su ruke drugačije, ali neće biti identične kao na javi. I to je jedna od tehnika, znači više puta na dan gledanje u ruke. Druga tehnika, kao što sam prije pričala o sanjačici, sa kojom komuniciram svaku večer, ja ju pitam da mi pošalje nešto neobično. I uvijek istu stvar pitam. Jedan određeni period, recimo. I prvo, kad sam počela tek učiti te svjesne snove, onda sam uvijek bi pitala sanjačicu u meni da mi pošalje u san žirafoslona. Znači, ja sam izmislila tu životinju, koja je naravno nema na javi, i rekla sam, ja želim upoznati žirafoslona.
I svaku večer bi rekla, ja želim upoznati žirafoslona, želim upoznati žirafoslona. Na kraju nisam upoznala žirafoslona, jer je očito bilo prekomplicirano za moju sanjačicu da mi to izmaterializira. Ali bila sam u snu gdje su bili neki ljudi, ja sam s nekim komunicirala, na nekom javnom mjestu smo bili, na nekoj ulici. I tamo sa strane bio neki promatrač. I taj promatrač je imao obično normalno tijelo, bio je u odijelu čak, muškarac, ali imao konjsku glavu. I sad ja pričam sa tim osobama u snu i gledam tamo i čekaj malo, šta je ovo? Ovaj ima konjsku glavu. I tako sam uspjela shvatiti da sanjam. I od onda mi je to jedna od najdražih tehnika, zato što trebaš samo pitat. Ok, možda nećeš dobiti točno ono što si pitao, ali ćeš dobiti nešto slično, što će te opet trigerirati i opet ćeš se sjetiti da sanjaš, jer ipak možda nije moguće da čovjek ima konjsku glavu. Hvala, Mirka. Marko, da li ti se dogodi tokom dana da se ono zapitaš da li ovo sanjam ili je stvarno? Milijun puta, je li? Meni je java postala san. Znači, također ovo što je Mirka rekla, čim mi se nešto čudno dogodi, ja sam, jel ovo san, jel ovo san? I također ja imam još tehnike, tipa ja volim primiti nešto čvrsto i probati proći kroz to. I pitati jel ovo san. Također isto volim, tipa ne znam, sad pogledam prozor i zatvorim oči i zamislim tamo, ne znam, crvenu ciglu i onda otvorim oči. I ako se pojavi crvena cigla, usnu sam. Ako se ne pojavi, više je sreće drugi put. I tako volim onako random dok idem ulicom, samo zamišljati, tamo želim vidjeti piramidu, tamo želim vidjeti cvijeće, tamo želim vidjeti more. I tako da sam se nekako utrenirao da si probam tako zamišljati neke stvari i prije nego što otvorim oči, pitam se ovo san. Da. I također, ovo sam tehniku pokupio od Mirke, razgovor sa sanjačem. Prije samog spavanja zamolim sanjača da mi pošalje znak u mojim svjesnim snovima koji će prepoznati samo ja. Ti znakovi mogu biti razno razni. Svaki put se razlikuju jedan od drugoga. I također, osim tih znakova, ja sam se nekako istrenirao da se u opasnosti osvijestim. Kada osjetim da mi dolazi neka opasnost, ja sam odmah svjestan u snu. To sam nekako stekao kroz same prakse, ali također isto ja se već možda zadnjih 10 dana ne sjećam snova i ja svakome koga god sretnem govorim, ej, slušaj, ja svjesno sanjam, a se ne sjećam snova. I tako ja tu priču ponavljam i postavim namjeru da mi sanjač otkrije moj znak kada ću postati svjestan. Nalazio sam se u liftu sa nekim strastvenicima i mi smo pričali o svjesnom sanjanju. I ja strastvenicima govorim, slušajte, ja svjesno sanjam, ali se ja toga ne sjećam. I čim sam izgovorio tu rečenicu, svjestan san. I tu sam shvatio da mi je moj sanjač onako na jedan simpatičan, humorističan način dao do znanja da prestanem govoriti gluposti, da ono što govorim to i manifestiram, jer sam shvatio da kako cijelo vrijeme govorim da se ja ne sjećam snova, da sam ja to i manifestirao u svijetu snova. Znači onako kako sam govorio okolo, mi je sve mi dao, slušaj, sad ćeš imati svjesne snove, ali se nećeš sjećati. Tako da to mi je bio jedan primjer svjesnih snova, kada sam uspio kroz san razriješiti neku dilemu koja me mučila u svijetu jave. Super. Mogu nešto nadodati. Htjela sam reći da kako su ta dva svijeta stvarno isprepletena i mi uvijek živimo, recimo većina ljudi živi na javi i uopće nema fokus na snove, ali zapravo je sve toliko isprepleteno i što više praksi radimo na javi, to će se pojaviti u snovima. I zašto je bitno da se probudimo u snovima, osim da se ludo zabavimo? Zato što kad se budimo u snu, onda se budimo i na javi, na neki način. Jer i ova java, mislim, realno, to je samo jedan realan san. I ako se probudiš u snu i kažeš si, ajme, ovo je san, onda se možeš nekako odvojiti od tog sna
i promatrati što se dešava, ne reagirati burno, recimo. I to isto, ako primjenjuješ u snovima, to isto onda možeš primijeniti i na javi. Ako ti se desi neka luda situacija, kažeš si, je ovo san? Oh, nije san, na javi sam. Ali čeka da ja malo to promotrim kao da je san. Neću odmah burno reagirati. Tako da nam svjesni snovi pomažu i na javi. Jedan svijet i drugi svijet su jedno. I zato je bitno da radimo na sebi u ovom svijetu i u onom svijetu. Super, hvala Mirka. A zapravo onda živimo cijelo vrijeme, igramo se cijelo vrijeme. I snovi su nekako igra, ali onda shvatiš da i ovaj život igra, ali ono iz dječja radost, dječja igra. A da li onda... kako onda ljudi se probude teški, probude se umorni nakon spavanja, što je jako neobično. Vi ne izgledate umorni, a puno sanjate. Marko, kakav se ti budiš? Pa ovisi od dana do dana. Većinom se budim energiziran, budim se sa puno više energije, budim se s lakoćom, jer si ja rijetko kad navijem alarm, ja si navijem alarm u glavi. Pa ako se probudim, probudim. Ako se ne probudim, spavaj. No, također ima dana kada se probudim s težinom, kada se probudim s nekim osjećajem težine u tijelu, u trbuhu i oko nekih drugih dijelova tijela. I tada mi je zanimljivo ići promatrati zašto se osjećam tako. I u tim trenucima pokušavam priznati nazad svoje snove, da vidim je li uzrok u svijetu snova ili je u ovom svijetu. I najčešće je uzrok u svijetu snova. Možda sam radio nešto što mi je uzelo energiju, možda sam nekome svjesno dao energiju u snovima, možda mi je neko ukrao energiju u snovima. Tako da mislim da je tu dosta čimbenika na koje treba pripaziti prije nego što okrivimo snove za našu težinu i za naš gubitak energije. Također tu ima sigurno jedan dio, ako znam je baš imamo jako puno distrakcija u danu, vjerojatno postoji mogućnost i da tokom sna u ovim nesvjesnim snovima i tijelo ne uspije sve to probaviti. Ali zapravo mi, koliko sam shvatila, od svjesnih snova dobivamo energiju. Je li tako, Mirka? Tako je. U svjesnom snu definitivno dobivamo energiju i probudimo se potpuno regenerirano. Sigurno će Marko to isto potvrditi, jel tako? Probudimo se uzbuđeno. Ja stvarno budem puna energije nakon svjesnog sna. A nakon nesvjesnih, to što je Marko rekao, često se zna desiti da imamo toliko stresa tokom dana da se sve to samo vrti u našoj glavi, probudimo se, ajme, ne da mi se živjeti. U takvim trenucima pomaže hladan tuš, kao i sa noćnim morama. Znam se ponekad po noći probudit i noćna mora, toliko velik strah, toliko svega da ne mogu doći sebi, što idem pod hladan tuš. Možda zvuči malo strašno, a mislim, hladan tuš, ali zapravo prema toj noćnoj mori je to super. To je baš rješenje da te potpuno regenerira. Tako da u nesvjesnim snovima svašta zna izaći i stvarno znaju umoriti. Nesvjesni, a svjesni daju energiju kroz cijeli dan si ko na baterijama. Predivan osjećaj. Isto tako kao i nesvjestan život i svjestan život. Zapravo nesvjestan život mi trošimo energiju da ne znamo i gdje, a na svjesnom mi smo promatrači, zapravo ne trošimo energiju. Ima smisla to dvoje. Da, točno tako, da. Ja bih samo nadovezao ako može. Uh-huh. Meni je to, na primjer, isto bio problem. Jer tipa ja bi najčešće svjesno sanjao između 3 i 4. I onako probudim se negdje oko 3,5 i kažem si, svjesno si sanjao i sad kreće energetski val i ti si hype, kao da, svjesno sam sanjao, imaš energetski val, energetski kick i onda ne mogu zaspati. I onda bi se probudio ujutro onako malo umoran i smožden jer bi cijelu noć skoro ostao pod dojmom tog sna i pod dojmom tog mog iskustva koje je zapravo bio u tim svjesnim snovima. Tako da mislim da tu nije problem u svijetu snova, nego da je problem u umu.
Još bi nešto ja nadodala, svjesni snovi nam vraćaju našu moć na koju smo potpuno zaboravili i mi se osjećamo jadno u ovom svijetu, manje vrijedno od drugih i svašta nešto. A u snovima, kad počnemo upravljati snovima, kad to što kaže Marko, zamislim da je tamo cigla i tamo će biti cigla. I to toliko daje energije kad ti shvatiš da možeš izmaterializirati sve što želiš sada, jer zapravo u snovima ne postoji vrijeme. Na javi postoji vrijeme i ako ti nešto želiš, to će se možda dogoditi za 10 godina. Ali u snovima, ako ti to želiš sada, ti ćeš to sada dobiti. I vraćaju nam tu našu moć, samopouzdanje. I vraćaju nam tu nadu i vjeru zapravo, ne nadu, nego vjeru da će se to dogoditi. Samo na javi treba malo više vremena. Tako da to ti daje energiju, to te puni, to što sve je moguće, stvarno je sve moguće. Samo je stvar vremena. Kad će se to ostvariti? I pomakne se, u javi se dogodi taj pomak da je sve moguće. Ja sam prije imala ono, ma daj, to je nešto da se dogodi to neko čudo nemoguće, ali nakon svjesnog sanjanja i nakon snova i ulaska u cijeli ovaj svijet, stvarno je sve moguće. Sve je moguće, ono, apsolutno sve. I kad tako se postaviš, skroz ti se život promijeni. Otvori se neki spektar gdje ne znaš što te očekuje, dobit ćeš što ti je potrebno i samo živiš. Hvala vam na ovomu. Mi bi svi sad i odmah sve. Ja sad želim svjesno sanjanje, pogotovo kad ste me sve ovako lijepo objasnili koliko je zapravo važno imati svjesnost u danu, u javi, ali time i svjesnost u snu. To ide jedno s drugim paralelno. I mi bi vjerojatno svi sad odmah brzo, no međutim, vrlo vjerojatno je to ono što većinu ljudi koči. Jer kad ti malo više radiš sa ljudima, što koči ljude u svjesnom sanjanju? Kako im nekako, je li to neki njihovi unutarnji strahovi ili neka možda neustrajnost? Što misliš, što ljude najviše u tom svjesnom sanjanju blokira? Ja bih rekla da se ljudi plaše, da se plaše pogotovo zbog noćnih mora i onda ne žele se baš baviti snovima jer snovi znaju biti jako ružni. A zapravo raznim tehnikama kad se uči svjesno sanjanje, kao što sam prije rekla, možemo zaustaviti strah i onda vidjeti što je iza toga. I ono što si ti rekla, ako vidiš strašno čudovište, možeš ga pitati, daj mi pokaži svoj oblik, jesi li ti stvarno čudovište, što zapravo želiš od mene? I možda je to ogromno, strašno čudovište, neko ko samo želi malo ljubavi, ko samo želi malo pažnje. Tako da, uglavnom mislim da ljude najviše koči strah od snova i pošto je to dosta nepoznata tema, malo se ljudi želi fokusirati na to. I vjerojatno doživljavaju kao nevažno. Ali zato smo i mi tu. Marko, dosta ljudi se kao ja odluče ne sjećati snova i to je stvarno stvar odluke. To sam i ja uočila. Imaš ti neku preporuku? Koja je prva osnovna praksa koju bi ti nekome rekao ja se uopće ne sjećam snova, što da radim? Ja bih prvo rekao, pogledaj kakav ti je dan. Jesi li legao pod stresom, jesi li legao sa krivnjom, sa tugom, sa nekim očekivanjima, jesi li vezan, jesi li prionio za nešto? A sljedeće pitanje bi bilo što radiš prije spavanja. Znači, prvo i osnovno je nema ekrana najmanje 2 sata prije spavanja. To je prvo i osnovno. A drugo je riješiti se svih zaostataka u danu. Kroz bilo koju tehniku, kroz bilo koju praksu koju znate, koju možete izvesti. A treće je postavljanje namjere. Znači, prije spavanja ja obično postavim namjeru da se želim ujutru sjetiti snova. I, na primjer, ako trebam ujutru ići ranije na posao, probudit ću se 15 minuta prije, samo onako da mi mozak dođe u jedan stand-by položaj, gdje neće biti pod stresom, da se uopće i može sjetiti snova. I ljudi najčešće koji se bude pomoću alarma, znači, za tijelo je to šok.
Znači, kada vaš mozak ujutro čuje zvuk alarma, on kreće lučiti hormon stresa i taj hormon stresa napada područje mozga koje je zaduženo za nova iskustva i samim time sjećanje snova. Tako da, mislim, ako se već budite pomoću alarma, probajte eksperimentirati svojim unutarnjim alarmom i reći sebi da se želite probuditi prije alarma, da ćete biti naspavani, da ćete se sjetiti snova i mislim, eksperimentirajte, vidite što vama najviše paše. Hvala, Marko. Još bi nešto dodala. Sad je Marko rekao kako se ne budi budilicom. Ja se nažalost budim budilicom jer ne ide drugačije. Ali stavim si alarm, to što on rekao, nešto prije. Jer svako jutro pišem svoj dnevnik snova, što je jako, jako bitna stvar. Znači svako ko želi sanjati, ne treba svjesno sanjati, nego želi se samo prisjetiti svojih snova, mora imati svoj dnevnik pored kreveta, dnevnik i kemijsku. Ti čuješ alarm, probudiš se, pokušaš se ne mrdati previše, ugasiš alarm, uzmeš dnevnik i zapišeš to što se izdešavalo tokom noći. Uopće ne trebaš pisati snove ako ih ne sanjaš, nego možeš pisati kako si se osjećao, kako se sad osjećaš. Danas sam se probudila umorna, osjećam kao da mi je kamen pao sa srca, osjećam se radosno, znači možeš bilo što napisati, samo da ti fokus bude na to kako se osjećaš i s vremenom će se sjećanje na snove vratiti, jer mi prirodno svi sanjamo. I ako se ljudi baš moraju buditi s alarmom, neka se bude s alarmom, ali samo 5 minuta neka uzmu za zapisivanje. Jer samim fokusom na snove, i znači zapisivanjem, uzemljivanjem tih osjećaja ili snova, mi stavljamo fokus na snove i samim fokusom onda bildamo to sanjalačko tijelo u nama. Evo ja bih se samo još nadovezao da bilo je trenutaka kada bi se ja ujutro probudio i uopće se ne bi sjećao snova. Onda bi se tokom dana dogodio neki trigger. Nešto bi pomislio i ta misao ili događaj ili bilo koji podražaj bi me vratio u san i onako sjetio bi se snova od početka do kraja. Tako da, ako se ujutro ne sjetite snova, nije kraj svijeta, postoji mogućnost, možda ćete se tek za 10 dana sjetiti današnjih snova. Tako da ništa nije izgubljeno. Tako je, da. Hvala Marko i Mirka. A Marko, htjela bi samo ove sve prakse prije spavanja zapravo radimo kako bi oslobodili tijelo od nakupljenih emocija, tako da tijelo ne mora tokom noći probavlja emocije jer oduzima vrijeme i troši energiju na to, nego da može odmah u svjestan san. Jesam ja to dobro shvatila? Da. Super. Ja ću baš s tobom i podijeliti svoje, jer ja sam ustajem u 5 sati i naravno namjestim alarm jer vodim meditaciju kako ću sad ja i testirati, zakasnit ću i sve. Ali mi se zadnjih par mjeseci događa jako zanimljiva stvar, probudim se malo prije alarma. I budem ja u nekom polusnu i onda krene alarm. I to se stvarno prirodno dogodilo. Tijelo se počelo buditi prije alarma. Tako da sve je moguće u doslovnom smislu. A u redu je imati i ove neke fizičke, ajmo reći, potvrde. Super. Hvala vam. Ovdje smo prošli jako puno praksi i prakse su iskreno najbitnije, odnosno da radimo na tome da dajemo fokus, da dajemo energiju. U što ulažemo energiju, što stavimo fokus, to nam se događa, to živimo. Da li imate vi neke svoje, recimo, inspirativni neki video ili neku knjigu ili neki film koji biste preporučili drugima? Jer mene dosta, recimo, filmovi na temu snova inspiriraju u kontekstu prošire mi mogućnost snova. Ako što mi sad ovaj razgovor s vama mi je dao full novih ideja i točno ja znam da će večeras biti snovi drugačiji u potpunosti. I kad tako malo pogledam neki film ili čitam neku knjigu, baš bi se nekako proširi svijest o snovima i koliko god ne treba ući iz knjiga, opet je dobro samo iz jednog razloga tega širenja što je sve moguće. Da naš može to uhvatiti. Pa tko želi prvi?
Evo ja mogu predložiti Inception. Sigurno su svi gledali taj film sa Leonardom DiCapriom, ali ponovo ga pogledajte. I sad kad imate neko znanje o snovima, pogledajte ga i toliko toga nam film govori. Ja sam ga gledala ono kad je tek izašao, jer me uvijek ta tema zanimala, ali nisam imala pojma koliko simbola ima u njemu i koliko je povezano sa svim praksama koje danas radim. I ima jedan film sa mamom, zove se Slumberland, i recimo da je dječji, i zato što je tako, recimo da je dječji, ali zapravo je film jako dubok i tamo se baš jako dobro prikazuje što se dešava sa našim sanjačima i sanjačicama. To što smo prije pričali kako je dobro pričati svaku večer sa tim sanjačem, vizualizirati ono, sanjača, sanjačicu u sebi, znači to je dio tebe, ali vizualizirati kao osobu i pričati s njom ili s njim. I u tom filmu se baš vidi kako se sanjači osoba koje nisu fokusirane na sanjanje izgube. I potpuno se odvoje od osobe koja živi na javi. I meni je to toliko fascinantno da definitivno svakome preporučujem taj film. Hvala, Mirka. Hvala. Marko, kod tebe? Evo, ja bih preporučio jednu seriju koju stvarno obožavam i gledam je godišnje barem jednom, to je Sandman. Serija ima negdje oko 9 do 10 epizoda i zanimljivo je da tako cijele odgledane sezone sam doživio svjestan san u kojem je bio taj Sandman i bilo je prezanimljivo. A što se tiče knjiga, ja sam obožavao čitati Kastanjedu i to mislim da su bile 3 njegove knjige: Umijeće sanjanja, Orlov dar i Priče o moći. Mislim da još knjiga spominje svjesno sanjanje tako ali mislim da su ove 3 glavne koje se orijentiraju na sanjanje. I još jedna knjiga bila, ja mislim, Joga budnog sanjanja. To je napisao neki majstor joge, neću se uopće truditi izgovoriti njegovo ime jer ću se spetljati. Mislim, imam knjige u PDF obliku, tako da ako neko zatraži možemo ostaviti u komentaru ili u opisu videa. Može, super, Marko. Ali oprosti, nisam tu hvatila koja je serija. Možeš ponovi ime? Sandman. Nisam gledala. Hvala. Pogledaj. Hvala. Sad bi se dotakla jedne teme koja nas isto vezuje, svi je volimo, od nas ovdje 3, a to su biljke učiteljice. Znači, svi mi znamo da od davnina i naše bake i djedovi uvijek, ne znam, popij čaj od kamilice ako te boli trbuh, ako želiš smiriti želudac, ili recimo zna se reći popij čaj od koprive ako si anemičan. Znači, te biljke, svaka biljka ima neke svoje darove i mi kad pijemo biljku, mi zapravo unosimo te darove, tu vibraciju te biljke i sve te ljekovita svojstva u sebe i zapravo tako se liječimo i pomažemo samima sebi. I biljke su naši veliki učitelji. Također, zasigurno postoje i biljke učiteljice koje nam mogu pomoći kod sanjanja. Neke koje nam mogu malo, ajmo reći, izbrisati te oštre granice uma i uvesti nas to u neko stanje snova. Pa, biste li vi podijelili neko vaše iskustvo s određenom biljku, možete odabrati jednu ili više, kako god vi hoćete, i kako vam je ta biljka pomogla, što vam je dala, kako vam je doprinijela, na koji način vam je doprinijela u vašim snovima. Mirka, ti si već spominjala jednu biljku za otpuštanje stresa, je li tako? Evo, Tako ako je. ćeš ti prva, možeš početi s tom biljkom, pa onda možeš nastaviti s ovim biljkama za sanjanje. Tako je, ja sam koristila to, kažem, kad sam bila na fakultetu valerijanu, ali to je više za smirenje recimo bilo, zato što sam bila uplašena što će mi se desiti ako svaku večer gledam kroz balkon. No danas im ne bi definitivno koristila, zato što ne treba mi biljka za smirenje kad meditiram i to mi je dovoljno. Kod svjesnog sanjanja što pomaže, meni je pomogla kalea.
Biljka kalea, sad, ne znam točno izgovoriti drugi dio imena, zatekiki bi rekla. Ne znam, Marko, ispravi me ako nije točno. Pa ni ja. Kalea zatekiki. Pa sad možemo napisati u komentarima pa neka ljudi potraže. To je vrlo, vrlo nježna biljka koja ti daje taj balans između jave i sna. Svjesno sanjanje se najčešće dešava kad smo u polusnu. I ta biljka nam daje to stanje polusna. I to je čaj. Čaj koji se pije svaku večer prije spavanja, kao što bi pio kamilicu, isto za smirenje. To piješ kako bi više bio u tom stanju između jave i sna i piješ nekoliko dana za redom dok ne počneš svjesno sanjati. Evo, ja iskreno, ja sam počela svjesno sanjati sa tom biljkom. Kao što sam prije rekla, imala sam jako puno očekivanja. Jako sam se vezivala za to svjesno sanjanje i nikako nisam mogla postići da pustim sve i svjesno sanjam. I onda mi je predloženo da si kupim taj čaj. I tim čajem nakon 4 dana, znači 4 šalice čaja, ja sam prvi put svjesno sanjala i to me oduševilo. Ona je jako, jako nježna i čak i po danu se osjećaš onako lepršavo, recimo. Tako da definitivno to savjetujem i savjetujem divlji pelin, ali Marko će sigurno o tome, jel tako Marko? Jer Marko mi je napravio svoj divlji pelin, pa sigurno zna puno više nego ja. Ja znam samo iskustvom kako djeluje. Hvala Mirka. Da čujemo Marko. Pa ja sam krenuo sa divljim pelinom, na engleski je to mugwort, i ja sam ga isto pio u obliku čaja, gdje bi svaku večer prije spavanja se popio jednu oko poveću dozu. I moram biti iskren, inače volim svakakve okuse i svašta mogu podnijeti, ali okus divljeg pelina mi je bio da. Samo bi to popio što prije da uopće ne moram prolaziti kroz tu torturu okusa. Nije strašno, mislim, nije strašan okus, on je malo gorči, tako da. I on ima također i dosta zdravstvenih benefiti, ali to nije tema trenutno. Ja mislim, tek također nakon 3. 4. šalice druženja sa divljim pelinom sam iskusio svjesne snove. Međutim, ja sam pelin osjećao kao neku divlju mušku energiju, ali u isto vrijeme koja me baca prema gore, ali me drži dolje. Drži me usidrenim u snovima, ali mi opet daje tu mogućnost da mogu imati luda iskustva u snovima. Također, divlji pelin je meni u svjesnim snovima dao puno više energije da mogu uopće mijenjati geografiju sna. Znači, kada bi pelin bio u mom organizmu, ja bih uspio, promijeniti 6 do 7 puta okruženja oko sebe, dok sam također to isto testirao bez pelina i tu bi uspio možda 3 do 4 puta. Tako da puno sam duže ostajao u snovima sa pelinom i pelin bi dao neku živost tom snu. Znači, snovi bi bili življi, boje bi bile izraženije, zvukovi bi bili prodorniji i samo cijeli taj doživljaj sna bi bio puno intenzivniji i mogao bi ga lakše utjeloviti. Također sam probao i kaleu i kaleja mi je dala potpuno drugu pozornost u snovima. Kaleja mi je djelovala onako fluidnije dosta i dublje bi me bacala u san i također sam isto eksperimentirao sa dozama kaleje i uzimao bi, 2-3 kapi, to bi djelovalo, ali bi također znao i pretjerati. I baš u tim trenucima kada pretjeram i u snovima se nalazi, meni bi vrijeme bilo subjektivno, mislio bi da sam cijelu vječnost u snovima. I također kad se probudim, nisam siguran da sam budan ili san. I cijelo vrijeme me pratio taj osjećaj. I to mi je bilo zanimljivo jer me tu zapravo kaleja naučila da uopće ne moram ići sa divljim dozama, nego da je ponekad potrebno popiti i jednu kap, i jedna kap me mora razvaliti jednako koji 200 kapi iz te biljke. Super Marko. Evo, nadovezat će se Mirka, samo da malo, znači možemo piti čaj od neke biljke ili tinkturu.
samo čisto da ovdje razjasnimo kako Marko priča o kapima, to je tinktura, a pretpostavljam da si pio čaj od pelina, je li? Mirka? Da, tako je, baš sam to htjela naglasiti kako je stvarno Marko super sa tim divljim pelinom i napravio je svoju tinkturu koju mi je dao prije 2 mjeseca i tad sam prvi put zapravo probala divlji pelin i uzela sam nekoliko kapi i mislila sam si ko zna sad, mislim to je nešto bez veze, mislim nisam mislila da je bez veze, ali di će sad odmah djelovati sa kaleom je trebalo bar 4 dana. Pelin je instantno djelovao, znači odmah i to što on kaže daje potpunu jasnoću, ono što smo prije pričali drebači i sanjači. Pelin mi je više stabilna energija, on ti daje fokus, daje ti jasnoću, probudi se i nema tu dvojbi. I htjela sam samo ispričati jednu anegdotu, znači bili smo zajedno na Strastivalu, dugo nismo spomenuli strast, pa opet o tome. I to je festival koji se održava za nas strastvenike. I on mi je dao taj divlji pelin i dogovorili smo se, mi ćemo se večeras naći u snovima, ajmo se naći u dvorani. Da, nema problema. Mi smo to kao, da, nema problema, hoćemo. Ali vjerujem da ja i on smo mislili, moš mislit kako ćemo se naći u snovima. Jel tako? Uzmem si ja, znači prvi put uzimam taj pelin, nekoliko kapija, nikad ne uzimam velike doze kao Marko, jako sam osjetljiva na te biljke, tako da uvijek uzimam malo manje od onog što je propisano. I našli smo se u dvorani. Znači, išla sam spavat sa tom namjerom da ću se naći sa Markom u dvorani. Marko i ja smo se našli u dvorani, u snovima. Tako da, moćan je, vrlo je moćan pelin i ja imam evo super iskustvo na prvu s njim. Dobro, kupili ste me, jer i ja imam Marko pelin kod sebe, ali nisam još isprobala. Nekako me sad Mirka posjetila na jedan scenu moju sa Strastivala, a što može isto pomoći nekome. Recimo, ja sam imala neki san koji sam ga samo prekinula, samo sam se probudila da što prije izađem iz njega, no međutim ujutro kad sam se probudila, odradila hladan tuš i sve i stala u meditaciju, zapravo sam u meditaciji ponovno ušla u taj san i razriješila sam ga kako sam ga htjela. Jer u snu nisam imala dovoljno, nam reći, hrabrosti. U tom trenutku to je jednostavno, samo sam htjela ovo prekinuti, ne znam se s ovim nositi, želim se probuditi, probudila sam se. A onda ujutro u meditaciji samo sam nekako opet se prisjetila toga sna i vidjela kako ulazim i krenula ga mijenjati kako ja želim. Tako da htjela sam podijeliti to svoje iskustvo, ali to iskustvo je bilo ohrabrijeno, potaknuto i jednom predivnom biljkom, a to je plavim lotusom. Jer vi baš ovdje niste spomenuli plavi lotus, a ja sam sa plavim lotusom se družila jedan određeni period i onako ja bi sebi napravila prije spavanja jednu malo ono kao ceremoniju. Prvo bi otpuhala sve od današnjeg dana, sve što mi ne treba i onda bi imala neki 20 minuta gdje bi ja ispijala plavi lotus i onako umirivala se i baš je nekako, baš te umiri, ono dubinski, i onda bi samo zaspala i snovi su bili, baš kao što Marko rekao, onako izraženiji, sve je bilo jače, ali mi se dogodilo i da bi se izgubila granica između sna i jave. Baš kad sam u tom periodu pila plavi lotus i to mi je bilo recimo prvi put da sam osjetila nešto ovo što Marko govori, aha, pa naravno svaki dan se pitam je li ovo san ili java, a meni se recimo to s plavim lotusom dogodilo i to mi je bilo ono super. Također, biljke učiteljice, kako sam ja vidjela, od nas uvijek traži da kao na neki način materializiramo te darove. Mi od njih primimo određene darove i oni traže da mi, jer imamo mogućnost materializacije u ovom 3D svijetu, kao da taj dar nekako kroz sebe predam drugima. I ja ću se nadovezati što je meni dao plavi lotus, za koji na početku sam mislila, ma ne, on uopće ne djeluje na mene, nekako je preslab je. No, kako sam ga nekako uzmala više dana, samo sam počela osjećati, ok, ipak djeluje, dok mi zadnji možda 2, 3
5 dana u snu zapravo i u javi, ali to je sve izmiješano. Nije došla ideja za sanjaonicom i onda sam ja skontala, aha, to plavi lotus, zapravo ta vibracija plavog lotusa je nekako prožela moje tijelo i sad od te vibracije zapravo došla ideja te sanjaonice. I to je ono što mi čini lijepo taj rad sa biljkama, jer biljke od nas nekako uvijek traže da taj neki dar koji primimo dijelimo, jer u temu je poanta dijeliti, kao što Mirka u najmanju ruku kroz iskustvo, a dosta naših nekih projekata ide iz baš te suradnje sa određenom biljkom. Pa, ako vi nemate ništa više za nadoveza se vezano za sanjanje, da mi krenemo na ove naše darove koje smo primili od biljaka, da li vi imate nešto još što bi htjeli dodati vezano za snove? Ok. Da smo sve rekli. Tako je. I sigurno ostalo i astralnih putovanja i svega što nismo rekli, ali to ćemo nekom drugom prilikom. To je jedna ogromna za sebe nova tema, tako da ćemo to nekom drugom prilikom. Sad bi se ja osvrnula, prvo ću započeti ja, pa ćemo onda nastaviti i s vama sa tom sanjaonicom koja je nastala sasvim slučajno u tom procesu sa plavim lotusom, gdje ja uopće nisam shvatila da sam dobila taj cijeli proces, gdje mi je to tek nakon par dana onako, pa nisam ni ja. Jer sam se ja pitala, ja nikad nisam sa snovima bila posebno povezan. Zašto sam ja dobila kako je meni u snu došla ideja za ovim, dok onda nisam shvatila, ok, plavi lotus, dobro, poštujem te i sada je na meni da ja tu sanjaonicu podijelim i na takav način da dijelim vibraciju plavog lotusa. Htjela sam zapravo i reći kako bilo tko od gledatelja, slušatelja ima neko pitanje za Mirku ili za Marka, da možete postaviti u komentarima ovog videa. Ako imate bilo kakav san za koji želite osvrt, neki osvrt od Mirke i Marka, slobodno postavite, opišite svoj san, oni će vam rado odgovoriti. Isto tako, ako imate neki san koji vam se stalno ponavlja ili imate neke nerazriješene situacije neki san koji vas trigerira i ne možete izaći na kraj s njime, svakako bi od srca preporučila sanjaonicu, jer ovo što ja vidim i što svjedočim, sanjaonica mijenja život, mijenja javu i mijenja san. I Mirka, ti si upravo i sudjelovala na zadnjoj sanjaonici i bilo je jako, jako iscjeljujuće. Pa možeš samo kratko dati što ti se promijenilo, jer se od tad zapravo nismo ni čule, pa i mene zanima. Znači, sanjaonica je definitivno nešto što svakome preporučujem. Na početku, kad sam čula za sanjaonicu, meni to bila fenomenalna ideja, a s druge strane sam se mislila, pa čekaj malo, ja sebi stvarno znam tumačiti svaki san. Što ću ja tamo? I onda sam si počela razmišljati, ne, ti misliš da si znaš tumačiti svaki san, ali ima i postoje neki učestali snovi koje si nikad nisam protumačila. Jednostavno, to je ono kad si u situaciji subjektivan i nikako ne možeš postati objektivan. U takvim situacijama je super ići u sanjaonicu. Prvo, ako si ne znaš tumačiti sam snove, odlično, apsolutno preporučujem. A drugo, ako si znaš tumačiti snove, ali imaš neki učestali san koji se ponavlja. Meni se to dogodilo zato što sam imala od djetinjstva snove koje se konstantno ponavljaju i te sam ignorirala. Kao ja ću si tumačiti ovo što se tokom dana, svaki dan nešto drugo, ali one iz djetinjstva to ćemo pustiti tamo sa strane, to nema veze sa mnom. A u sanjaonici sam zapravo otkrila toliko toga i tamo budu uvijek divni ljudi koji ti pomažu da si tumačiš sam taj san. I to bude fenomenalno jer dobiješ toliko različitih uvida koji se nekako poklapaju jedan s drugim i dobiješ širu sliku i točno znaš što trebaš dalje. Tako da ja sam točno dobila odgovore na ono što sam očito cijeli život tražila, jer od djetinjstva to sanjam. Od tada nisam više to sanjala, tako da ti ne znam ništa reći. Nemam još nikakve, ali želim to ponovo sanjati,
da se probudim u tom snu i da odradim ono što sam odlučila na sanjaonici da ću odraditi kad ponovo budem u tom snu. Tako da još uvijek čekamo, a možda se i san neće više ponavljati. Zašto? Zato što sam naučila lekciju. I mislim da ponavljajući snovi kao noćne more, nose neke lekcije sa sobom. I sad, dešavat će se takvi snovi dok lekciju ne naučimo. I ako sam ja kroz ovu sanjaonicu naučila svoju lekciju, možda se to neće uopće više ponavljati. Divno, hvala. Definitivno preporučujem svakome. Hvala Mirka. Meni je super što je to kao jedna onako za igra, a zapravo je jako, jako dubok proces koji se nastavlja dalje događati. Nastavlja se obrađivati to sve što se dogodi na sanjaonici zapravo se sljedećih i mjeseci nastavlja mijenjati i u snovima i u stvarnosti. Također i Marko je bio naš sudionik sanjaonice, ako se ne varam, možda čak prve, ali nisam sigurna. Ali nedugo nakon toga i Marko je pokrenuo svoj YouTube kanal. Tako da ajde prvo malo reci svoje iskustvo sanjaonice, a potom ćemo krenuti na tebe. Kako možemo i gdje tebe pronaći i čuti? Može. Ja mislim čak da sam ja bio na prvoj sanjaonici, ako se ne varam. Meni je Ivona poslala poruku da budem gost na toj sanjaonici. I ja uopće nisam znao što je sanjaonica. Ja sam rekao, može doći, kao nemam pojma šta treba, nemam pojma što se događa, što će biti, ali dođu. I u početku Ivona sve to lijepo objasnila na sanjaonici kako će sve to teći. I meni nije bilo jasno kao, ok, kao, nije mi jasno zašto smo tu, kao, kako mi neko drugi može pomoći sa mojim snom, kao, nije bilo jasno, bio sam skeptičan i bio sam onako dosta, ajmo reći, zatvoren za to, ali ljudi moji, kada je to krenulo, znači, prvo što se ti otvoriš za druge i što se otvori vaša srčana čakra, i to uvijek budu jedna skupina ljudi koja je upravo trebala biti tu. Znači, na toj sanjaonici se skupi jedno pleme koje je vaše pleme i vi ste dio njihovog plemena. I baš sam, ja mislim, tu noć ili noć prije imao jedan arhetipski san i on mi je došao da ga podijelim. I uvidi koji su došli od drugih ljudi su me razvalili. Znači, otvorili su mi potpuno neku drugu perspektivu, dali su mi jedan novi obzor i jedan put se otvorio i tako je nastao moj YouTube kanal. Da, YouTube kanal je produkt prve sanjaonice i zato Ivona, hvala ti na tome i hvala svakom sudioniku koji je bio na toj sanjaonici sam. Jako je to neobično kako, i meni je zanimljivo za promatrati kako zadnji čas netko nešto mu uleti, a onda ja pitam je li kome se sad oslobodilo prostor za sanjaonicu? Da, meni. I to točno se do zadnjeg trenutka formira ta grupa. Ja kako mi je i meni zanimljivo promatrati i nikad ne znaš, kad ovako dobiješ neku inspirativnu akciju, nikad ne znaš gdje će te odvesti i to još i kako će koji će promijeniti format, kojim će se obliku novom pojaviti, kako će napredovati, to ništa tega ne znaš i nije ni važno. Sami proces zbog sebe je važan, a i zbog mene osobno je bio jer sam ja jako puno dobila od toga i za svoje snove i za cijeli proces materializacije nekih snova i svega. Ostavit ću ja isto u komentarima vezano za sanjaonicu kako možete pristupiti i Viber zajednicu gdje možete naći termine. Također u komentarima ću staviti i YouTube kanal od Marka koji nam je snimio nekoliko videa, ali ovom prilikom ćemo ga malo pogurati da nas malo više nagradi svojim videima iz tog razloga što videa su predivna, energija je predivna, tvoj glas je predivan. Ono što sam zapravo promisla, Marko, trebaš snima meditacije. Baš mi je došlo. Pa evo, Marko, kako te možemo pronaći na YouTube-u? Možete me pronaći na YouTube-u pod imenom Mom Svemirom. I sada imam samo 2 videa vezano za sanjanje, ali nakon ta 2 videa sam se odlučio malo ući u sebe
malo proći kroz svoje neke procese i doživjeti možda još neka iskustva i kako bi pomoću tih iskustava mogao možda nekome pomoći i dobiti inspiraciju za videa, dobiti inspiraciju za meditacije. Tako da osjećam da bi se ubrzo mogao YouTube kanal aktivirati puno više nego prije. Pa evo za početak možemo staviti ovu snimku na YouTube kanal. Može. Eto ga, a onda ti dalje svoje obilje nastavi dijeliti s nama, a mi ćemo te rado zapratiti. Mirka, kod tebe je Instagram profil, jedan malo drugačiji oblik pristupa s ljudima, komunikacije sa ljudima i predobro mi je kako u kratko vremena jako puno toga rečeš, jako je efikasno, jako je zabavno, jako je opet umu lako, kao igra je, a zapravo je duboko. Znači, baš naš voli to da bude kao neka igra, puno je nečega svega, a onda između toga dopreš do srži, kao da dopreš do srca. I hvala ti na videima, Instagram ti je predobar i molim te, predstavi se, reci ime, isto ću mi staviti u komentar, ali svakako reci i ti par riječi. Hvala ti od srca, Ivona. Da, osim Instagrama imam i TikTok i YouTube gdje stavljam iste videe, tako da bude u YouTube shortsima, budu ti ista videa ako budu na Instagramu i na TikToku, tako da me na YouTubeu, Instagramu i TikToku možete naći pod Galaksija snova. I tu, eto, u vrlo kratkom vremenskom roku, najduže minuta traje video, dajem, pa napisala sam tips and tricks za sanjanje. Tako da budu trikovi kako se probuditi u snu, kako tumačiti snove, svašta nešto. I pozivam sve na like, na followanje, da širimo taj svijet snova nadalje, pa da i djeca u ostalom znaju šta je to. Ne da samo kao odrasli radimo na sebi i onda radimo na sanjanju. Mislim, svi to moraju znati. Svi se trebaju probuditi u snu, upravljati snovima, osjetiti to uzbuđenje, upravljati svojim životom. Tako da... eto, lajkajte, followajte ako želite. Da, jer to nam je zapravo prirodno, samo smo mi zaboravili na to. Da. Nama je svjesno sanjanje prirodno, ko što je djeci, samo putem, u stresu, okolnostima kojim živimo, strahujemo i svemu zaboravimo na to. Ali naš je neka oblik, ajmo reći, dužnosti dijeliti sve svoje darove. I baš to, kako govoriš, širiti, zapravo donijeti tu neku lakoću sanjanja, ono što ste vi meni donijeli, da se oslobodim tih strahova. Ako se neko ne boji snova, znači to je moguće. Ako postoji jedna osoba koja je nešto uspjela, mogu i ja to. I niste vas dvoje, Marko i Mirka, neki vanserijski ljudi, nego baš zato smo tu, što ste vi pod navodne znakove obični, zapravo svatko može to što i vi možete i hvala vam na tome što ste nas podsjetili na to da zapravo sve je moguće i svi sve moguće. Nije to za nekog tamo, nekog koji je poznat ili nekog koji je to oni učitelji, oni to lako mogu. To je za svakoga i svima je to prirodno. Hvala vam. Još vam jednom čestitala jer sam čula da vas dvoje krećete zajedno u jedan daljni, malo dublji, ne puno dublji rad na svjesnom sanjanju. To mi je izuzetno drago sa određenom učiteljicom. S obzirom da je početak svega toga, ne bi ja tu još ništa puno govorila, samo bi ovako najavila i poželjela vam sreću, poželjela vam da uživate na tom putu i da mi se jako radujemo vidjeti plodove tog vašeg daljnjeg rada i to još zajedničkog rada, tako da ko zna, možda nekad bude i neki vaš zajednički projekt jer jako se lijepo nadopunjujete. I prepustite se, uživajte u tom procesu, a mi ćemo malo se sačekati da vidimo što će nam od svega toga donijeti. Mirka, od srca ti hvala na tvojoj predivnoj energiji i tim
staklenim očima zaljubljenim u snove. To bi ja najprije tako rekla. Hvala ti na vremenu i pažnji što si izdvojila. Marko, hvala i tebi na tom muškoj energiji koju daješ i tome što nas posjećaš. Dosta nas žena kao više volimo ovaj rad, a zapravo je izuzetno bitno da imamo i podršku muškaraca, jer je apsolutno drugačiju energiju donosi, imaju totalno drugačija iskustva i tu je ta ljepota ujedinjenja i ženskog i muškog principa. Stoga hvala vam, izuzetna mi je čast što smo evo danas bili tu i što smo se realizirali moje snove, zapravo materializirali moje snove. Da li vi želite za kraj nešto poručiti? Izvoli. Hvala ti od srca. Ja ti se želim zahvaliti jer slijediš svoju intuiciju i slijeđenjem svoje intuicije si pokrenula sanjaonicu, pokrenula si ovaj podcast i ko zna što nas još sve čeka. Tako da zahvaljujem ti se od srca jer mi je bilo fantastično ovdje. Evo, nemam riječi. I kao i na sanjaonici. Tako da život uz tebe je ono, samo se prepusti, ona će sve riješiti. Tako da hvala ti puno. Hvala Mirka od srca. Marko! Go with the flow. Meni je čast bila i trenutno je biti dio svojih projekata koji se rađaju i razotkrivaju ispred naših očiju. I na prvoj sanjaonici i na prvom podcastu stvarno mi je čast i zapravo mi laska jednim dijelom što si upravo mene pozvala na ovaj podcast i još sa našom prelijepom sanjačicom Mirkom. Mislim da je ovo ekipa koja je baš trebala biti na ovom mjestu u ovo vrijeme. Tako da hvala vam objem. Hvala Marko. Nije bilo promišljeno. To je došlo inspirativno da si prvi i na podcast i na sanjaonici. Ko zna gdje si još bio prvi, a da ne znamo. To nekako dođe inspirativno. Pratimo se i dalje. I na Instagramu, i na YouTubeu, na TikToku. Svakako možete u komentarima napisati bilo kakva pitanja. Iz mog iskustva Mirka i Marko jako vole dijeliti i pomoći, dijeliti svoja iskustva, tako da možete im se i privatno javiti ako imate bilo kakvu potrebu i želju i osjetite da vam ovo dvoje predivnih duša može uljepšati život. Od srca hvala i vidimo se nekom drugom prilikom. Uz Hvala tebi. Uz se svima. Hvala.